Samo jedan dan dijeli i obrazovni sustav od svakodnevnih provjera obveznih COVID potvrda pri ulasku u ustanove. Iako su ravnatelji dubrovačkih osnovnih i srednjih škola krajem prošlog tjedna isticali kako točnih uputa nema, sada im je ipak poznato više detalja. Znači, svi nastavnici koji već posjeduju potvrde su ih dostavili na moju adresu, a ostali su danas napravili testiranje u zgradi gimnazije. Ravnateljica osnovne škole Marina Getaldića ističe kako se nada da će se do sutra situacija dodatno poboljšati po pitanju testiranih i cijepljenih. Ovako, koliko čujem s terena, odnosno iz naše županije, još to nekako nije zaživjele svi ti punktovi gdje se ljudi mogu testirati, pa će vjerojatno danas tijekom dana biti gužve, ali evo, u kontaktu smo i sa Zavodom za javno zdravstvo, s različitim punktovima koje oni imaju i na taj način upućujemo naše djelatnike koji nisu cijepljeni ili nemaju liječničku potvrdu o preboljenju da se idu testirati. Iz turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik ističu kako će se na ulazu potvrde provjeravati svima koji žele pristupiti školi, a ne samo nastavnicima. A od tog pravila će biti izuzeti samo učenici. Mi smo se sukladno informacijama koje imamo organizirali. Znači, ja sam kao ravnatelj odredio vlasti od dvije osobe koje će na ulaznim vratima kontrolirati one koji ulaze u školu. Znači, ne samo zaposlene, nego i sve stranke koje dolaze u školu, kako bi u školu ušli samo oni koji sukladno najnovijim mjerama mogu ući u školu. Bjelovučić ipak dodaje kako određene nejasnoće još uvijek postoje. Pa oni su iz ministarstva rekli ravnateljica i domar. Ja pitam što ako domar nije cijepljen. Uglavnom, uputa grada Dubrovnika, našeg osnivača, je da odredimo jednu osobu koja ima uvid u te podatke i svaka škola odredila jednu osobu odlukom škole i onda će se ujutro provjeravati. Tolja ističe kako će sama osobno provjeravati valjanost COVID potvrda. Svaku večer, znači prije ponedjeljka i prije srijede, tako da će mi dostavljati na mail i koliko bude problema, ja ću odmah to znati. Postotak procijepljenosti nastavnika u većini škola ipak iznad prosjeka. Pa mi imamo jako visoku procijepljenost, čak i u onom prvom valu, 6. mjesecu, kad su se cijepili prosvjetni djelatnici. Ja slobodno mogu reći da je to 95% procijepljenosti i preboljenosti učitelja u našoj školi. Imamo, znači, od 87 ljudi, otprilike njih 20 nema potvrde, znači oni će trebati odraditi cijepljenje dva put. Jedno mi smo odredili da ti dani budu ponedjeljak i srijeda, a imamo i nekoliko, između tih 20 i nekoliko koji su primili prvu dozu cijepiva, tako da će kroz jedno određeno vrijeme i oni primiti i drugu dozu i njima će prestati potreba za testiranjima. Znači, kod nas ima 1/4 nastavnika koji nemaju COVID potvrde ili nisu, ili potvrda o preboljenju. Bjelovučić dodaje kako vjeruje da će se ravnatelji snaći u ovoj situaciji, pa i ukoliko dođe do nedostatka radnog kadra, po protokolu će sve pokriti zamjenama.